pročitali su, znaš, kako su naš. Još opet da vide što su napravile, pa da vidim kako su treći put za njegu da pobedi. Vjerojatno prave strategije. U centru Jokbrga, tamo gdje mi je brat ima kuću, jel? Ima crkva. Koje su sakrati, koje su ukresani, da su doneti pripadnici Prvo svjetskog rata, Austrijanci koji su radili za njih 6 Right.